Veliki pozdrav i dobrodošli na kanal Skrivena istina, dobrodošli u ovaj video, a kao što i vidite, video snimke iza mene zapravo govore same po sebi koja će biti tema ovog videa. Svi mi koji imamo dovoljan broj godina, ali i oni naši najbliži koji imaju mnogo više godina starosti, govore nam da se s ovakvim vremenom još nisu susreli u svom životu. Dakle, govorim o ljudima koji imaju 90-ak godina, koji kažu da ovo što se događa sada oni ne pamte od svog rođenja pa do danas. Gdje je to uzrok, što mi možemo o tome saznati, jako ili vrlo malo, još uvijek se o tome šuti, mada smo svjedoci da neki imućni ljudi diljem svijeta grade neka skloništa u zemlji, neke utvrde, od čega se to oni štite, da li od nekog nuklearnog rata ili od ovakvih vremenskih katastrofa, mi za to ne možemo dobiti odgovor. U svemu tome postoji dva narativa, jedan je neki službeni mainstream narativ, odnosno narativ vladara svijeta koji kažu da je došlo do globalnog zagrijavanja zemlje i da smo mi ljudi, odnosno ja i vi, uzročnici tome, sa čime se ja baš ne slažem, ne bi se složio da smo ja i vi mogli doprinijeti mnogo da do toga dođe. Ako je čovjek razlog, onda je po meni baš oni su razlog koji vladaju ovim svijetom, koji koriste resurse ovog svijeta i koji rade mnogo toga što mi ne znamo i što je skriveno od nas. Drugi je stav opet skupine ljudi koje ovi nazivaju da su oni neki teoretičari zavjere. Mada u povijesti se pokazalo da ti teoretičari zavjere baš nisu teoretičari zavjere, nego da su baš otkrili njihovu zavjeru koju oni vode protiv čovječanstva. Dakle, oni pak gledaju ležerno na taj dio, optužuju globaliste da su oni razlog, da je to sve umjetno stvoreno, da oni upravljaju sa klimom, zemljom, sa raznim oblicima vremenskih nepogoda, zasijavanjem oblaka i tako dalje, da ne ponavljam, znate o čemu govorim. A ti teoretičari zavjere do sad su se pokazali ispravni i realni, da oni samo otkrivaju zavjeru, međutim, u ovom slučaju oni su nekako ležerni i ja bih rekao da to sve ismijavaju, navodeći neke činjenice da ovo što se događa sada da nije ništa novo, da i nekad su bile visoke temperature, međutim, oni isto zanemaruju činjenicu da su doista bile i veće temperature, ali da je osjećaj, dakle, na čovjeka bio ipak puno manji i da ljudi su lakše podnosili te visoke temperature nego što to podnose danas. Svjetska zdravstvena organizacija također jedan od glavnih svojih ciljeva, navela je brigu za čovjeka i kao jedan od velikih razloga je upravo globalno zatopljenje i klimatske promjene. Dakle, oni navode da će to imati vrlo štetne učinke po čovjeka, a i to je istina, tome svjedočimo da nemamo zraka, da smo umorni, da ovo sunce, iako, kažem, ni temperature nisu veće nego što su nekada bile, ali je utjecaj zraka i sunca mnogo jači na nas ljude, pa i na bilje i okoliš. Da li je razlog o tome što je u našem zraku vrlo mnogo smanjen postotak kisika koji mi danas udišemo? Ja zaista ne znam i nemam sada podatke koja je razina kisika u zraku. Nekad je to bilo oko 21, pa spustilo se na 16. Ja mislim u postocima kad bismo to sada mjerili da je to mnogo manje od 16, možda čak i 14, ali kažem neću o tome jer nemam relevantne podatke. Upravo po meni i razina kisika u zraku je uzrok zagađenja okoliša, ljudskog organizma, pa i uzrok ovih vremenskih nepogoda
pa i toplina koje ljudsko tijelo osjeća, iako je realno ista temperatura kao što je bila unazad nekih 10-20 godina, samo smo mi senzibilniji, nešto se ipak tu događa. Dakle, mi još uvijek nemamo odgovor o čemu se radi. Ja svima vama koji želite malo više o tome saznati, ja ću staviti njihov link u komentar. Savjetujem da odete na stranice kreativnog društva, dakle to se radi o jednom društvu čiji ja nisam član, ja sada ne lobiram za njih, ja samo svima vama koji želite malo dublje znanstveno spoznati o čemu se radi, da odete na njihove stranice, da pogledate njihove video zapise, da pogledate njihove podatke, ipak se to radi o znanstvenicima koji vrijedno skupljaju sve podatke o svim vremenskim nepogodama diljem svijeta i statistički prikazuju koliko se određene vremenske nepogode pojačavaju unazad na neka ranija razdoblja. Zato su oni meni zanimljivi, sam njihov narativ mi nije jasan, ne slažem se čak u mnogo čemu sa njima, ali kažem, vrijedi pogledati iz tog razloga, pa naravno i donijeti odluku svako za sebe, da li je to ili nije to. Dakle, imamo na jednoj strani znanost, međutim, ono što je meni mnogo zanimljivije, a to je Biblija, knjiga Otkrivenja, gdje se upravo spominju sve ove vremenske nepogode i katastrofe kojima mi danas svjedočimo. Što bih onda ja rekao da prvi puta i znanost i religija imaju jedan zajednički stav, a to je ono da smo došli do kraja. Ja znam da svi vi imate svoje živote, svoje obitelji, svoje obaveze, radosti i probleme i da vjerojatno niste baš mnogo zaokupljeni sa svim tim što se to događa. Ali evo, danas kad radim ovaj video, a jučer je već ponovno u Sloveniji bilo nevreme, ponovno je bio olujni vjetar koji je čupao stabla, nosio krovove, obilna kiša i veliki grad. Tako da moramo biti svjesni da ćemo se s ovim susretati sve više i više u budućim vremenima. To će postati toliko razorno da ovo sve i najstrašnije do sada čemu smo svjedočili, Biblija kaže mačji kašalj u odnosu na ono što će tek slijediti, jačina vjetra koji će nositi kuće, zgrade, a kamoli neka stabla ili ljude. Također veličina grada i njegova težina će biti nekoliko desetaka kilograma i tako dalje. Sad dok nas ovi uvjeravaju o načinu da bismo morali sačuvati okoliš i da bismo morali koristiti što više solarnih energetskih izvora, sad si zamislite te solarne panele na koje će padati grad veličine oraha i teniskih loptica, dakle ti paneli ne mogu opstati i to je opet apsurd. Dakle, to mi sve govori da nemamo rješenja za ovo što nas se događa, da nismo informirani, da oni koji vladaju ovim svijetom, koji donose odluke, koji mogu nešto učiniti i promijeniti, da ili to ne žele ili jednostavno ne znaju kako. Mnogo se pojavilo novih naziva s kojima se susrećemo, strašnih. Izgleda oni koji se bave naukom vremena, oni koji nam svakodnevno nas obavještavaju, informiraju kako će biti vrijeme, da barataju nekim nazivima i terminima koje mi čujemo prvi put, a oni to tako lako, olako, kao da je to nešto normalno i ne trude se uopće nam objasniti što je to, nešto dublje, jednostavno se vrtimo u krug, super ćelije, miješanje hladnog i toplog zraka i tu stajemo. Da li je to samo jedan zemaljski ciklus koji se zaista događa kroz neko određeno vremensko razdoblje? Da li je to
učinak nekog super moćnog, neke super moćne tehnologije, kao što spominju Harp i vežu ga za Nikolu Teslu, ili je to biblijski scenarij. Dakle, bilo koju od ovih opcija koju ćemo uzeti i koju će svaki na osnovu svoga razmišljanja donijeti za sebe svoj stav o čemu se radi. Međutim, nijedna opcija nam ne daje nadu, nijedna opcija nam ne daje mogućnost da to čovjek može uspješno riješiti. Nijedna opcija nam ne daje svjetlu budućnost. Zato, dragi moji, izgleda da je vrijeme, nažalost, da shvatimo da ovo gdje smo, ovo što vidimo oko sebe, ovaj život koji živimo, još ovako kako ga živimo, da ubrzo to više nećemo vidjeti, da nećemo tako živjeti i da ćemo imati mnogo velike probleme s kojima ćemo se susretati i koje možda nećemo uspjeti riješiti, a nažalost niti sačuvati život. Strašno mi je kad gledam kako ljudi gube živote u olujama, u nevremenima, u nečem. Boli me to, boli me ta činjenica, ali istovremeno kad gledam ljude oko sebe, mislim da to još uvijek nije došlo do ljudi. Mislim da još uvijek ljudi kažu, pa to je slučajno, to će se riješiti, ima neko, ma nije to ništa strašno. I ta činjenica baš kod onih koje su nekada nazivali skupinom koji šire zavjeru, koji su bili na crnoj listi, i teoretičari zavjere, mada kažem oni nisu to bili, oni su samo razotkrivali zavjeru. Mislim da i oni čak u ovoj situaciji dosta nisu realni, jer oni sve to smatraju da je to uzrok čovjek, baš oni koji su širili ove zavjere, o nekim nevidljivim neprijateljima, o nekim spasonosnim iglicama i tako dalje. Mislim da i oni ovdje ležerno govore o toj gorućoj temi i da možda i sami ne shvaćaju da možda i nije tako. Jedni znanstvenici kažu da je uzrok u svemiru, da se mijenja naše sunce. Dakle, ukoliko je točno da se mijenja naše sunce, onda mi ovdje na zemlji ne možemo učiniti ništa da to izbjegnemo. Ja bih zaista volio, mislim to bi bila najlakša činjenica da smo mi ljudi uzročnik svega toga, ali se bojim da nisu. Mi nemamo utjecaj na sunce, ili barem zemlja ne bi imala tako velik utjecaj na sunce. Ako je zaista uzrok sunce, svemir i sve ono što se događa tamo, onda možemo opet uzeti samo ove dvije činjenice, da zaista postoje neki ciklusi, ali opet se tu spominju neke godine, a Biblija kaže da ipak zemlja nije toliko stara koliko nas uvjerava znanost ili Biblija. Dakle, tu onda čovjek više nije uzročnik, nego svemir ili dragi Bog. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Napišite vaša mišljenja, vaše stavove, vaše iskustva, informacije možda kojima vi raspolažete. Biću vam zahvalan na tome. Do novog videa, veliki pozdrav i duboko poštovanje. Hvala vam što ste gledali ovaj video.